Leonardo i Vladimir mladi su poljoprivrednici s područja Okučana koji su odlučili prkositi teškoćama vremena i investirati u razvoj svoga posla. Ostvarili su i potporu iz mjere 6 programa ruralnog razvoja. Dobili smo potporu za povećanje broja hrvatskog hladnokrvnjaka, kupujemo 3 kobile rasplodne, kupujemo hektar zemlje na koji ćemo posaditi djetelinu i solarnog pastira. 15.000 eura znači nam dosta, povećat ćemo i broj i proširit ćemo zemljište i ovaj pastir će nam dosta pomoći za sačuvanje od divljih životinja i da nam životinje ostanu na našim livadama. Bavimo se voćarskom proizvodnjom i uz to smo još unutar vlastitog voćarstva povezali destilersku djelatnost, odnosno proizvodnju voćnih rakija i likera. Ovom mjerom smo si obuhvatili investiciju u voćarstvo gdje ćemo investirati u dodatni nasad voćne vrste. Konkretno investicija se odnosi na sadnju nešto malo više od 2000 stabala viljamoke, pored toga imamo šljivu i dunju i na taj način ćemo postići vlastitu sirovinsku neovisnost i na taj način ćemo dodatno povezati proizvodnju sirovine i finalizaciju u gotovi proizvod. Još je njih 82 poljoprivrednika s područja svih 5 slavonskih županija dobilo bespovratne potpore za kojim je u Požegi ministrica Vučković uručila ugovore. Uglavnom se radi o mjeri 6, dakle to su potpore za male, to su potpore za razvoj malog gospodarstva, osobito važne potpore za mlade poljoprivrednike za preuzimanje poljoprivrednog gospodarstva i dalje razvijanje od strane mladih osoba i nekoliko potpora iz one najveće investicijske mjere programa ruralnog razvoja. U ovom slučaju odnosili se na podršku boljem opremanju onih koji se bave sjemenarskom proizvodnjom. Ukupna vrijednost dodijeljenih potpora je oko 28 milijuna kuna. Mi smo danas ovdje na području Požeško-slavonske županije. Ja želim zahvaliti županici i svim njezinim suradnicima na domaćinstvu, na svim vrijednim inicijativama i sveukupnoj suradnji koja je rezultirala i činjenicom da je na području ove županije ugovoreno projekat ili dano potpora iz programa ruralnog razvoja. Danas su vrijednosti nešto veće od 560 milijuna kuna. Više od 80% tih potpora je do današnjeg dana isplaćeno, što govori da se projekti neometano realiziraju. A poljoprivrednike svakako zanima na koji će način, po kojim kriterijima i kada biti pravedno obeštećeni za pretrpljene štete od suše, kojih je ove godine posebno pogodila. Ja ću ponoviti najprije da ćemo isplatiti predujam za avansna plaćanja koji će biti vrijedan više od 1.700.000.000 kuna. Jedan dio su bespovratne potpore, jedan dio su isto tako povoljni zajmovi i jamstva. Nakon što isplatimo izravna plaćanja, kao što sam rekla, za sada programi dodatne pomoći koje mi pripremamo vrijedni su 240 plus 130, 370 milijuna kuna. Kao i uvijek do sada, vlada će nastojati pomoći dodatno. Sektor stočarstva je, kaže ministrica, najugroženiji i najranjiviji. Naša je obveza svakako slijediti strategiju i reagirati na najugroženije, reagirati na male, pokušati pomoći malim i srednjima, pokušati isto tako spriječiti smanjivanje broja krava, krmača, dakle grla iz domaćeg uzgoja, jer je to poseban prehrambeno-sigurnosni problem i moja je zadaća to naglasiti. A što se tiče kriterija, županije će dobiti posebne upute od ministarstva. Onaj model koji smo imali prošle godine bio je model kroz potpore male vrijednosti, bio je odličan model, temeljio se na procjenama koje su povjerenstva odradila na terenu. Ovo je jedan malo drugačiji model, ali ono što ja svakako mogu reći je da ćemo mi sigurno biti na razini zadatka kao što smo bili i prošle godine, jer činjenica je da su naši poljoprivrednici nakon one prirodne nepogode koja je pogodila Požeško-slavonsku županiju uistinu bili zadovoljni i visinom potpore, ali s druge strane i brzinom rješavanja njihovih zahtjeva. Jesenska sjetva je pred neizvjesnošću. Hoće li biti dovoljno repromaterijala? Hoće li biti korekcija cijena? Ministrica odgovara, teško je predvidjeti. Za sada na hrvatskom tržištu nema bitnijih poremećaja. Mi naravno smo u obvezi pratiti brojke, pratiti ulaz, izlaz, stanje, tijekove, reagirati na eventualne informacije o
povremenim nestašicama i nastojati naravno imati odgovor za hrvatske poljoprivrednike. No ponovit ću, u ovom trenutku što se tiče količina nema nekih značajnih poremećajima i u tom dijelu rekla bih da se sjetva priprema na uobičajen način. Naravno neizvjesnost zbog cijena, zbog povećanih troškova je značajna. Ministarstvo priprema nove pakete pomoći s ciljem ublažavanja svih poremećaja i za stočarsku i biljnu proizvodnju. No isto tako, iako je teško, treba raditi, obnavljati i ustrojati unatoč svim teškoćama, poručuju i sami poljoprivrednici. Dosta morate u poslu biti kombinatorni, morate dosta u poslu biti ekonomični, snalažljivi i u kombinaciji sa puno rada nije da se nešto puno i može, ali nije da se ne može. Ova godina bi bila je vrlo dobra, bila bi i bolje da nije bilo ovoliko suše. Suma sumarum, može se. Može se, ali teško je dosta. Mora se rad dosta. I svaka financijska potpora dobrodošao im je vjetar u leđa, što u konačnici znači i opstanak i razvoj domaće poljoprivredne proizvodnje.